Oluja. Za neke jedna obična vojno-redarstvena akcija, a za sve umiješane nešto puno više od toga. Za hrvatski narod to je dan pobjede, te san koji je sanjao velik broj naraštaja gotovo 1000 godina. Osjećaj slobode, samostalnosti koji je napokon ostvaren, pamtit će se generacijama. Mnogi nikad neće zaboraviti sve ono što je prethodilo. Od onih dana opresijske politike u Jugoslaviji pa do početka Oluje. Hrvatski narod prošao mnogo toga da bi došao do svoje obećane zemlje. Taj put bio je trnovit i pun prepreka, ali ono što je bilo na kraju tunela vrijedilo je svaku kap snoja i krvi. Mnogi ljudi koji su omogućili neovisnu Republiku Hrvatsku više nisu među nama, te je još više njih dalo svoj doprinos u prošlim stoljećima. Pamte se velika imena kao što su Stjepan Radić, Ivan Mažuranić, Josip Jelačić. Oni i mnoštvo njih godinama su radili i cijeli svoj život posvetili ideje samostalne i snažne Hrvatske države. Oni su omogućili današnjem pučanstvu da živi san koji se sanjao još od dolaska Arpadovića na vlast. Hrvatska se 1995. nalazila pod okupacijom gotovo trećine svoga teritorija. Kroz 4 godine rata napokon je skupila svoju punu snagu. Kako su prigovori mira konstantno propadali, ljudi su samo čekali taj dan kada će ta trećina teritorija biti vraćena svom pravom vlasniku. Taj dan došao je jutro 4. kolovoza 1995. kada su hrvatske postrojbe krenule u oslobođenje svoje domovine. Glavni pravac napada bio je prema Hinu, gdje je bilo središte srpske pobune prije rata. Operaciji Oluja prethodio je sporazum Tuđman-Izetbegović kojim je olakšana situacija u Bosni i dogovorena suradnja u operaciji. Gardijske brigade Hrvatske vojske i specijalne postrojbe Ministarstva unutarnjih poslova već su 5. kolovoza oslobodile Knin, a do 7. kolovoza vraćeno je područje Sjeverne Dalmacije, Istočne Like, Korduna i Banovine. Na međunarodnoj granici spojile su se hrvatske snage sa snagama Bosne i Hercegovine. Prostor Korduna bio od velikog značaja Hrvatskoj jer su srpski napadi izravno prijetili presjecanju hrvatskog teritorija. Branitelji Karlovca, Ogulina, Dugarese, Slunja, Vojnića i Gvozda imali su bitnu ulogu u operaciji Oluja te na kraju krajeva i u stvaranju nove države. U susret ratu, mogućnost oružanog sukoba bila je sve izglednija. Još od smrti Josipa Broza Tita situacija bila napeta. Kad se k tome nadodaje dolazak velikosrpskog političara Slobodana Miloševića, te kasnije razne pobune i zloglasna Balvan revolucija, ishod je bio neizbježan. Ja sam Josip Tomačić, brigadir Hrvatske vojske u miru, ratni zapovjednik 110. brigade, kasnije 110. pukovnije. U početku rata jedan od zapovjednika po raznim pozicijama Lijepe naše. Još davne 1989. godine 28. lipnja na Gazimestanu Milošević je najavio mogućnost rata u Hrvatskoj. 26. lipnja 1991. počeo je rat u Sloveniji koji je bio da li fingiran, ne fingiran, uglavnom nije trajao dugo, ali onda se sve izmjestilo prema Hrvatskoj i događanja koja su slijedila od Plitvica, Pakraca i da ne nabrajam niza drugih neugodnosti, stradavanja naših policajaca, pa nadalje moglo se naslutiti što slijedi. I mi smo ovdje u Karlovcu to znali i s nama, tada rezervnim oficirima, obavljeno je niz razgovora koje su obavljali tadašnji načelnik policijske uprave Karlovac Ivan Štajduhar, predstojnik ureda, odnosno tada sekretarijata za narodnu obranu Ivan Perušić i Luka Janči i niz drugih ljudi koji su već tada pripremali prostor za
mogućnost nekih eskalacija. One su se i događale i na Vunskom polju i na autobusnom kolodvoru. Ono događanje naroda, pa na Petrovoj gori i niz događaja koji su prijetili. Nažalost, sve je to eskaliralo u još gorem obliku nego što smo mi u to vrijeme mogli zamisliti. Kada je rat krenuo, mnogi hrvatski mladići hrabro su stali u svoju zemlju. Pristup vojsci u njihovim očima i srcima bio jedini način za pokazati svoju ljubav prema domovini. General pukovnik u mirovini Mate Pađan, inače zapovjednik 143. brigade, 143. pukovnije tijekom Domovinskog rata. Pa razlog pristupa vojsci je bio prije svega situacija koja se tad dešavala i ugroza Hrvatske koju smo imali i stvari stvaranje i oslobađanje naše države. Ajmo reći ono u najširem smislu riječi. Ali prije svega situacija 90-ih, prvi demokratski izbor i odluka da postanemo samostalna država i s druge strane velikosrpska agresija, odnosno politika koja je htjela okupirati dio Hrvatske i zadržati unutar nekakve tvorevine koja će se zvati nekakva nova Jugoslavija, okupacija i zauzimanje ovog prostora. Inače u tim planovima crta koja je bila zacrtana je bila Virovitica, Karlovac, Ogulin, Karlobag, tako da i Karlovac i Ogulin su bili ti koji su trebali pripasti nekakvoj novoj državi koju su oni htjeli osnovati, a to je bila direktna ugroza na ove prostore. U Hrvatsko vojsko došao sam 28. lipnja 1991. godine pri mobilizaciji prve bojne 110. brigade. Obnašao sam dužnost zamjenika zapovjednika bojne i bio sam nositelj mobilizacije na Starom gradu Dubovac, jer se u to vrijeme ta bojna mobilizirala na dvije pozicije. Jedna pozicija je bila Stari grad Dubovac, a druga pozicija je bila Mahično kod doma njihovog tamo i u centru nasuprot crkve. Rat je najgora stvar koja može zahvatiti državu, a pogotovo onu novu nastalu. Od raskida svih državnopravnih veza sa Jugoslavijom i proglašenja neovisnosti Republike Hrvatske, situacija se samo pogoršala. Konstantni strah od smrti svakodnevno je plašio građane, a oni najhrabriji sa tim strahom morali su se suočavati na prvim crtama bojišta. Pa, ukratko, 91. ovdje su bila značajna borbena djelovanja, pokušaj okupiranja ovog prostora koji je išao od pravca Saborskog, Plaškog, Slunja, koji su bili tijekom te 91. okupirani, pad Saborskog u 11. mjesecu iz Slunja i on biti dolazak svih tih snaga otprilike na ovu crtu ovdje. Mi smo zaustavili pravac napada prema Ogulinu, Karlovac se obranio isto tako na svom prostoru i od 91. borbena djelovanja u biti su preko tih prvih crta bojišnice. 92. godine potpisivanjem, odnosno stjecanjem neovisnosti, priznanjem Republike Hrvatske, dolaskom UN snaga, dio brigade se prelazi u pričuvu, s time da se formira domobranska bojna Ogulin koja drži crtu bojišnice, negdje do 93. godine kad ponovo brigada se mobilizira i 94. godine domobranska bojna Ogulin i 143. brigada se fuzioniraju u novu ustrojstvenu jedinicu, novu postrojbu 143. domobransku pukovniju. Cijeli taj period, osim borbenih djelovanja na prvoj crti, koja su, pa neću reći dnevna, ali u jednom periodu je bilo svaki dan, u nekom periodu je bilo manjeg intenziteta, ali prije svega obuka, priprema postrojbi. Ovo je inače postrojba koja je mobilizirana, pričuvna postrojba, tako da su određene pripreme, što od pripreme stožera zapovjedništva kroz stožerni rad pa do kondicionih priprema i određenih taktičkih priprema, sve se to provodilo kroz taj period i ujedno pomicanje prve crte, stvaranje uvjeta za konačni napad za Oluju. U periodu 93. godine u ovaj prostor dolazi i prva gardijska brigada koja ostaje poslije toga do kraja
do 95. i dijelom će zahvatiti ovo područje kad i ona bude išla u napad. To možemo razgovarati malo poslije, ali taj period, znači, prije svega obilježava priprema i sve ono što je bilo potrebno da bi se moglo osigurati dovoljna sigurnost da možemo krenuti napad i da možemo izvršiti zadaću, a da nećemo imati velike gubitke. To je ono što svaka postrojba želi, ostvariti zadaću, a da smanji gubitke na najmanju moguću mjeru. Ratna zbivanja na karlovačkom prostoru su počela u okružju Karlovca. Imali smo borbe u Lasinji, u Topuskom, pa kasnije na Slunjskim brdima, i najteži trenuci su bili oni sami napad na grad Karlovac koji je počeo 4. listopada 1991. godine, gdje je bio otvoreni sukob. No, tome je još prethodio 21.9. gdje je također bio jedan oštar sukob, ali se nešto malo smirilo da bi od 4.10. sve eskaliralo u otvorenu borbu za grad Karlovac. Prostor Korduna imao je iznimnu stratešku važnost. Osim njegove blizine glavnom gradu, njegov pad bi omogućio prepolovljenje Hrvatske na dva dijela. Najkraći put sa okupiranog dijela prema centru Hrvatske i glavnom gradu Hrvatske vodi preko Karlovca. Tu su najjače komunikacije, najčvršće, i povijesno je dokazano da je Karlovac strateška pozicija i zato je tu i nekad izgrađeno na vojna utvrda. A njima je uvijek bila želja da izbiju na obalu Kupe. Ja sumnjam da su oni planirali nekakve velike akcije za dalje, iako su mogli tu presjeći da su uspjeli Hrvatsku u dva dijela i u jednu nepovoljnu poziciju. Nisu u tome uspjeli i dalje im je bilo u interesu više razaranje grada nego da će oni u njega ući, jer gledati Karlovac kako diše, a ništa mu ne moći, nije ni njima bilo lako. Puno jedinica vojske i policije djelovalo je na prostoru zbornog područja Karlovac. Sve one su dale svoj doprinos u borbi i njihova imena ostaće zapisana u povijesnim knjigama. To je bilo prvenstveno 110. brigada, a prije nje još je na karlovačkom području značajnu ulogu odigrala karlovačka policija, koju ne treba zanemariti, dapače, treba ju spominjati kao prvo aktivno djelovanje, poglavito njezino specijalnu postrojbu, odnosno postrojbu specijalne policije koja je išla u najteže pozicije i držala ključne prostore u ono vrijeme kada još vojska nije imala svoju snagu. Zatim je stvorena 110. brigada kao nukleus za niz drugih postrojbi koje su nastajale u karlovačkom prostoru, što iz dijelova 110. brigade, što uz pomoć 110. brigade. Pa je tako nastala još 91. i 137. i 129. i 143. brigada. U Slunju je bila jedna bojna također, koja je bila jedno vrijeme sastavnica 110. brigade, kao i Ogulinska bojna i Dugareška bojna. Na ovom području u ovih 4 godine do početka Oluje, u 91. čak smo imali ovdje, kao što znate sad da ne idemo onaj prvi dio gdje je u stvari Hrvatska vojska nastaje kroz policijske snage, kroz Ministarstvo unutarnjih poslova. Dio specijalnih snaga ovdje iz Varaždina rode su bile ako se ne varam, u 7. mjesecu već prvi napad koji se desio ovdje od pravca poligona Slunje. Oni su bili ovdje zajedno sa našom specijalnom policijom i pričuvnom policijom zadrži. I mi smo u 7. mjesecu formirali prvu postrojbu ovdje, to nazvali smo je bataljon Klek, i ti ljudi zajedno sa specijalnim snagama policije su u stvari zaustavili te prve napade. Nakon toga brigada je od 11. mjeseca padom i okupiranjem Slunja i Saborskog. Ovdje nastaje 14. domovinska pukovnija do 92. godine. Ona je isto tako ovdje i drži crtu bojišnice. Dio njezinih ljudi se nalazi u Karlovcu.
ali crta bojišnice je ovdje, saborčanska satnija nastaje kao samostalna satnija koja ulazi poslije u sastav 143. brigade. Zbog velike dužine crte bojišnice u jednom periodu mi imamo rotiranje ovdje zagrebačkih snaga, tako da se tu nalazi u rejonu kapele 99. brigada, 102. 103. zborno područje Zagreb rotira dio snaga kako bi držali crtu bojišnice zajedno s nama, odnosno ZP Karlovac je ojačan sa nekim postrojbama iz zborno područja Zagreb. 93. kao što sam spomenuo, dolazi prva gardijska brigada, a u samoj Oluji 99. brigada će krenuti u napad zajedno sa nama. To je jedina postrojba koja ovdje djeluje, a da nije domicilna, odnosno da nije postrojba zbornog područja Karlovac. I u pričuvi će se nalaziti određene snage razine vojne, ja mislim da je 169. brigada. Bilo je još nekih snaga, ali evo recimo to su one veće postrojbe koje su se nalazile ovdje. U 91. jedna manja postrojba HOS-a se je nalazila ovdje, tako to su sve nešto što je trajalo jedan period, ali ne dugo, ovo su snage koje su, ajmo reći, bilo duže ovdje. Na prostoru Karlovca dominantno je bila 110. brigada, dok je na prostoru Ogulina to bila 143. brigada. Herojski su se borile te su bile jedna od ključnih jedinica Hrvatske vojske prilikom operacije Oluja. 110. brigada je u ratu egzistirala, jer rat se smatra aktivnim do 30.6.96. godine. Znači da je 110. brigada egzistirala 60 mjeseci i 3 dana. Od tih 60 mjeseci, 40 mjeseci sam bio zapovjednik brigade. Prvi zapovjednik bio 3 mjeseca, drugi 2 mjeseca, treći 15 mjeseci i onda kad više niko nije valjda se mogao izmijeniti u svemu tome, došao je red i na mene. Pa sam ja bio do kraja s time da sam morao istu tu brigadu koju sam na neki način učestvovao u njezinom stvaranju, na kraju preustrojavati u 110. pukovniju, a onda iz 110. pukovnije u 603. brigadu Hrvatske vojske zajedno s ostalim brigadama i pukovnijama s ovog prostora. Mi smo imali jako kvalitetnu obuku, evo ja to mogu naglasiti, to su moji ljudi koji su bili sa mnom, veliki intenzitet obuke, iako smo pričali na postrojba, sa rotacijom snaga na prvoj crti, mi smo provodili i od razine voda pa do razine zapojništva brigade obuku pa više od 2 godine. Imali smo teren iza negdje u rejonu Grabrka ili gore prema Alilovici smo imali jedan kamp 10 km od crte gdje su morali biti između ostalih kao snage za brzi odgovor, ali provedbu obuka. Imali smo jedan mali poligon gdje smo i topništvo i postrojbe uvježbavali za napad, negdje tamo iza ponosni, kako se zvao, Grabrko je tamo dio, jel? Pa i dio postrojbi Karlovca je dolazio tamo, čak smo zajedno vježbali. Uglavnom pripreme su bile intenzivne i unutar tih priprema smo i pomicali crtu. Dijelom prva gardijska je uzimala prostor, dijelom 143. dijelom domobranska bojna, znači sve to. Od jedne crte koja je bila linearna, mi smo stvorili, ajmo reći, poluokruženje ove brigade, tako da su stvoreni uvjeti za napad. Pomaknuli smo, recimo, crtu bojišnice u kapelu negdje u dubinu, ja mislim, preko 15 km. Što je itekako značilo, znači da više ne idete frontalno, mogli ste napasti bočno sa desnog boka ili pa čak i sa lijevog boka smo ušli u određeni prostor. Specifičnost inače ovog prostora je još, pa bi se trebalo i taj dio spomenuti, da su ovdje određene snage i oni koji su išli pomoći Bihaću, koji su postajali vojnice te postrojbe, prolazili preko ovog područja. Znači, tu je bila velika fluktuacija ljudi koji su željeli preći u onu enklavu, pomoći Bihaću, ljudi koji su odavde ili neki drugi. Tako da je bio prostor ulaska snaga kroz ovaj prostor, bio je snadbijevanje streljivom i ljudima, helikopterima preko ovog prostora tijekom noći.
Pa onda Slunjani su htjeli vidjeti svoj grad, pa su i oni ulazili duboko u taj prostor kako bi isto tako se pripremali. Saborčanska satnija, isto tako i Saborčani, a i izbidnici 143. su ulazili u taj prostor. Izbidnici Tigrova su ulazili u taj prostor, tako da smo mi imali kvalitetne podatke o neprijatelju i na temelju toga smo se mogli kvalitetno pripremiti. I zbog toga između ostalog je bio i uspjeh u Oluji da smo mi prošli stvarno ne jednu zadaću koju smo imali, nego smo odradili tri ili čak četiri zadaće koje su dodatno tražene od nas. To je sve bio sami početak pripreme i onda kreće sama Oluja. Odnos između svih postrojbi Hrvatske vojske bio je bratski zbog zajedničkog cilja koji je sve ujedinio. Tako ozračje je vladalo između svih jedinica koje su djelovale na zbornom području Karlovac, koje se prije Oluje podijelilo na Karlovačko i Ogulinsko bojište. Ja sam brigadir u mirovini Neven Cugelj. Za vrijeme Oluje bio sam službeno postavljen za načelnika stožera, ali razvojem situacija djelovao sam i na terenu zbog razvojem situacije. Pošto sam prije dužnosti načelnika stožera u 143. bio zamjenik zapovjednika prve bojne, zbog potrebe koja se pojavila za vrijeme početka operacije Oluja, otišao sam, možemo se kazati, pomoć kolegama iz bojne da bolje odrade svoj posao. Posebno bih htio istaknuti jedan izuzetno dobar odnos nas, posebno da ne kažem Karlovačkog zbornog područja, ali generala Crnca. General Crnc nas je doživljavao kao male hogare, kao male onako da pozitivne divljake, ono što god nama da, mi to, onda bi on znao doći na teren. I sad smo mi na jednom tamo izdvojenom mjestu, na Pitomom Javoru, to je jedna čuka onako, i sad on priča s nama i pita mene kao, kako bi ti sada njih preko napal? A to je 1000 metara. Ja se popnem na rov, ja njemu objašnjavam. A vi će ovi makni se s rova, nabrat ćete oni. Ali ne, general Crnjac mora pokazati da je faca. I on stane pokraj metne i mi sad pričamo. Veli, ovi ljudi, svaka čast vašem mangupiranju, ali maknite se. Tako da, jedna jako pozitivna ličnost. Operacije Luja prethodile su duge pripreme, te je stanje spremnosti dugo trajalo. Iako je primarni cilj Oluje bio oslobođenje Knina, svako zborno područje imalo zadaću za ostvariti na svom bojištu. U Oluji su u napad išla 4 zborna područja. To su zborno područje Zagreb, zborno područje Karlovac, zborno područje Gospići, zborno područje Split. To su 4 zborna područja, odnosno 4 korpusa koja su krenula u napad. Dvije organizacije iz cjeline, snage na istoku i snage na jugu su bile u obrambenoj funkciji u slučaju ako dođe do pokušaja proboja od strane istoka da zaustave napad u taj prostor, tako da u tim rejonima su se nalazile isto tako određene snage, ajmo reći razina je 2 korpusa su bila u obrani, 4 korpusa su bila u napadu. Svoja specifičnost vezana za zborno područje je Karlovac. Ja ću krenuti od zbornog područja Zagreb, koji je bio lijevi susjed zbornom području Karlovac. Je krenuo napad sa 2. gardijskom brigadom, obično su profesionalne brigade bile te koje su bile nositelj napada, a pričuvne postrojbe su bile te koje su pratile, štitile bokove, zadržavale pozicije po osvajanju određenih prostora i u stvari bila potpora prodoru profesionalnih brigada. Tako da je Zagreb krenuo sa 2. gardijskom brigadom Gromovima, zborno područje Gospić je krenuo napad sa svojom 9. brigadom Vukovi i u tom prostoru je napala i 1. gardijska brigada. Specifičnost 1. gardijske brigade, ona je inače bila prije svega postrojba glavnog stožera. Glavni stožer ju je određivao gdje će biti njezina zona napada i u prvom periodu pripreme planova ona je čak trebala napasti na poligon Slunj, odnosno trebala je napasti kroz zborno područje Karlovac, trebala je biti u sastavu zbornog područja Karlovac, neposredno pred samu Oluju je prešla u zonu odgovornosti zbornog područja Gospić. Tako da je zborno područje Gospić krenulo napad sa 2 u zoni zbornog područja Gospić sa 9. i 1. i zborno područje Split
je krenulo napad sa 4. i 7. gardijskom brigadom, dvije profesionalne brigade, isto tako ostale pričuvne postrojbe. Ovdje je bila zadaća izaći na državnu granicu i to je na kraju i postignuto. Karlovac je u svemu tome bio specifičan. Tu je prethodilo niz momenata koji su stvorili izuzetno nepovoljne uvjete za napredovanje od Karlovca prema državnoj granici. Pa kao što je nama bilo poznato da je najkraći put od Karlovca do Vojnića preko Turnja, Slujskih brda i Tušilovića, tako su i oni znali da je to najkraći put. No, mi nismo znali da će tolika koncentracija neprijatelja, što vojske, što civila, što onih što su bili malo vojska, malo civili, biti upravo u tom prostoru i da će se toliko grčevito morati braniti taj prostor da ne prodru naše snage u dubinu, jer onda bi bilo ugroženo i izvlačenje njihovih snaga, a tu se izvlačio 21. kordunaški korpus, dio civilnog stanovništva, pa i dio ličkog korpusa koji je na ovu stranu se izvlačio prema Bosni i pokušavao napustiti Karlovačku bojišnicu što prije, jer 21. korpus i 11. brigada znali su jako dobro šta se ovdje događalo i šta su činili u ovom prostoru i vjerojatno nisu očekivali da će ih netko perom pomilovati kada se dođe. Očekivali su najgori, zato su vjerojatno i napustili. Iako je naše vrhovništvo na čelu sa vrhovnim zapovjednikom ih pozivalo da ostanu, da se predaju, da im je zagarantirano sve u duhu Ženevske konvencije, ali oni su znali kakvi su oni, pa su mislili da smo takvi i mi i da će ih čekati ono što je čekalo naše vojnike kad su došli njima u ruke. Zamisao tadašnjeg zapovjednika, generalnog pukovnika Crnca, je bila da glavni pravac napada bude Oblinsko područje. U jednoj od varijanti priprema, inače Oluje, glavni pravac napada Oluje treba biti područje ovo Oblinsko ratište, odnosno spoj sa 5. korpusom, sa Bihaćem, tako da se ta takozvana krajina prereže na dva dijela i trebao je ići preko poligona Slunj. Napad neposredno pred samo Oluje, prva gardijska koja je trebala biti nositelj tog napada, prešla u područje Kapele i napala kroz onaj dio što sam spomenuo, zbog područje Gospić. Tako da evo, znači u svojoj zamisli, a što i sami znamo, Karlovac je bio dosta utvrđen na strani neprijatelja, vrlo blizu grada. Vjerojatno je zapovjednik odlučio da neće tu ići sa svojim glavnim snagama kako ne bi između ostalog Karlovac bio još više i granatiran i uništen. Ovdje je crta bojišnice preko 20 km od Ogulina. I ovaj prostor je nudio određene prednosti, tako da je odlučio da će u napad krenuti ovdje. Zbog toga je istoreno zapovjedno mjesto i generalni pukovnik Crnjac se nalazi ovdje. Njegovo zapovjedništvo, dio stožera zbornog područja Karlovac se nalazi ovdje. Karlovački pravac je vodio njegov zamjenik stožerni brigadir Polović. U Oluji, zamisli Oluje, evo ono što sam spomenuo, jedno vrijeme u nekakvim pripremama za napad postoji niz radnji koje su u funkciji napada. Između ostalog to može biti prikrivanje, maskiranje, da ne kažem lažiranje određenih pokreta da bi neprijatelj možda stekao sliku da će tu biti napad. Tako da je između ostalog ovdje je bilo čak i lažirano da će prva gardijska krenuti u napad preko poligona Slunj. Maskiranje, topovi, tenkovi su se dovozili i odvozili, jer kako smo mi imali podatke o neprijatelju, tako je i neprijatelj imao podatke o što se događa ovdje, to se je znalo i zbog toga su se stvarala se određena slika kako bi se moglo ostvariti, ajmo reći, iznenađenje, ako nije bilo iznenađenje da ćemo mi krenuti u napad. Zamisao je bila da i zapovjed koji smo dobili od glavnog stožera, zborno područje Karlovaca, nakon toga i 143. i postrojbe koje su bile ovdje, da
dvije brigade krenu u napad, odnosno 99. brigada Zagrebačka i 143. Dolanska pukovnija Ogulinska i da napadnu 70. brigadu koja se nalazila sa suprotne strane. Mi smo je zvali Plašanska, ali biti ona je malo zahvaćala i širo područje. I to bi trebao biti kao, osim što je glavni pravac napada zbornog područja Karlovac, to je bio na ovom pravcu glavni pravac napada sa ove dvije brigade i pomoćni pravac 14. domovska pukovnija koja je trebala ići preko Primišća prema Slunju. Inače u planovima koje smo mi imali do tada, Slunj nije trebao biti direktno napadnut, trebao je biti stavljen u poluokruženje. Glavni cilj Oluje je bio da se spojimo sa 5. korpusom i da u biti takozvano krajno razdvojimo na dva dijela. Pa između ostalog ni Knin nije trebao biti zauzet. On je trebao isto biti stavljen pod topničku vatru i u okruženje. Nije bio zamisao Oluje u prvim, ono što je prije početka napada, da se ide direktno, da stvari ono što će se otvoriti poslije Oluje, da će se moći sve ti, da će svi ti gradovi biti u biti oslobođeni u vrlo kratko vrijeme. Jedna od specifičnosti ovog pravca je to da ja sam bio i zamjenik načelnika glavnog stožera pa sam mogao gledati sve planove Oluje, direktive prvog predsjednika, zapovjedi glavnog stožera i zapovjedi koje su išle prema zbornim područjima. Inače svako zborno područje imalo svoju šifru, Oluja 1, Oluja 2, Oluja 3, mi smo bili Oluja 2. Planovi su se mijenjali na temelju prikupljenih informacija, ali i pred sami napad i pred ono što je trebalo, kako je bilo zamišljeno u Oluja 2, da 99. i 143. štite desni bok prve gardijske koja je trebala napast preko poligona Slunj i izbiti na granicu da se spoji sa 5. korpusom, staviti Slunj pod topnički nadzor i poluokruženje, a onda u narednom periodu vidjeti da li se može i osloboditi, ali ne u prvim danima operacije. Neposredno pred samu operaciju dolazi do promjene. Prva gardijska prelazi i odlazi iz ovog prostora, ide u rejon Kapele. Ostaje prostor koji treba popuniti i 143. dobije i taj prostor, znači širio je sezona odgovornosti i kaže da između ostalog treba napasti kroz taj prostor, odnosno treba dio zadaće prve gardijske prelaze 143. i 99. Zamisao je bio da se ova brigada koja je sa druge strane, i to je jedna od specifičnosti, prisili na predaju ili uništi. To inače ne piše ni u jednoj drugoj zapovjedi. Zbog toga što je stvarno bilo ovdje važno da se prereže, dođe do granice sa Bosnom i Hercegovinom, i ove brigade koje su mogle, ajmo reći, imati nekakav utjecaj na prvu gardijsku koja je to trebala odraditi, trebali su biti maltene uništine da budemo sigurni da može prva gardijska odraditi svoju zadaću. Ta zadaća ostaje i za Oluju. Znači u našoj zapovjedi piše prisiliti na predaju ili uništiti. To daje zapovjedniku ogromne i odgovornosti ili ogromne mogućnosti da ima sve na raspolaganju kako bi postigao cilj da bi ispunio ono što mu je dano u zadaću. Pa između ostalog ovdje zato dolazi i dosta topništa, dio topništva, ajmo reći 130 topovi Karlovca se nalaze ovdje, VBR-ovi 16. topničko-raketne brigade se nalaze ovdje isto tako na ispomoći, znači velika je koncentracija topništva kako bi mogli stvoriti mogućnost pješadije da može krenuti u napad. Oluja je krenula u 5 sati ujutro 4. kolovoza 1995. Prvi dan, znači 4. ujutro, mi smo krenuli u napad, potpuno sigurni da ćemo riješiti svoju zadaću na temelju svih ovih stvari. Moral je bio na izuzetno visokoj visini. Inače brigada, odnosno pukovnija, brojila 2700 ljudi. Bila je domobilizirana, smo mi negdje držali do 6. mjeseca oko 2100-2200 ljudi. Unutar ta dva mjeseca i sa spoznajom da ćemo ići u napad, brigada je bila popunjena, odnosno pukovnija, sa 3000 ljudi. Znači mi smo imali preko 2700 koliko je po ustroju, mi smo imali ljudi koji čak su došli i nisu bili ni ustroju. Tako da je bilo i više ljudi nego što je u stvari trebalo krenuti u napad, imali smo dodatnih 100-200 pa čak i preko 200 ljudi više.
I prvi dan nakon reorganizacije snaga napad je krenuo, pripreme koje su bile izvršene, pa i specifičnosti ta konekcije domicilne postrojbe sa svojim prostorom i sa Ogulinom i širom okolicom, da smo mi mobilizirali, odnosno da su određene privredne institucije pomogle, iako čak nisu bile ni mobilizirane. Pa je Elektra između ostalog dala kabel 12. živne, mi smo imali vezu koja je samo postavila, odnosno pošta je i Elektra, su razvukli kabel i vezu tih nekih 8 km do prve crte, tako da smo mi imali i žičnu vezu da drugi dan, ukoliko dođe do protuudara od strane neprijatelja, da smo mi učvršćeni, čak pa da nemamo više ne samo radio vezu, nego i žičnu vezu. Pa određene građevinske firme su bile već prije toga pripremile materijale, je zamisao bio da se radi cesta nakon prvog dana kako bi mogli uvesti topništvo prema području Slunja, jer ovaj dio napada gdje je napadala treća bojna, inače isto tako da spomenem, treća bojna je zagrebačka bojna, zapovjednici su većinom bili Ogulinci, ali popuna te bojne je bila iz Zagreba, Pešćenica, Medveščak, centar, manji dio centra, da, ali uglavnom ti ljudi su isto tako bili treća bojna u sastavu 143. pukovnije. Prvi dan, sam rekao, smo ušli duboko, učvrstili položaje, jer još jedna od specifičnosti ovdje prema zbornom području Karlovac koji je krenuo napad bez gardijske brigade, to da se s druge strane nalazi u korpus specijalne jedinice. Vjerojatno ste imali već to negdje i razrađivali u nekoj od emisija, početkom 95. vjerojatno zbog toga što se na ovom prostoru nalazila je prva gardijska, dijelom u Karlovcu, većim dijelom u Ogulinu, je formiran korpus specijalna jedinica, najelitnija neprijateljska postrojba u području Slunja, jedna tenkovska brigada, jedna pješačka brigada profesionalna i ona se nalazila negdje u području Slunja, poligona Slunj, blizu Slunja. Mi smo znali da je tamo, imali smo podatke gdje se nalazi i nije bilo za očekivati da će neko napasti korpus specijalna jedinica. Zato smo mi odlučili da ćemo krenuti biti tim pravcem, jer smo mogli riješiti područje Paškog i 70. brigadu nekih 5 do 7 km ispred tih postrojbi. Znači nismo napadali njih direktno, mi smo išli prema njima i smo krenuli 10. To nam je između ostalog omogućili taj dio iznenađenja i jedna od stvari koje u ratu su ili u bilo kakvom sukobu bitne, da znate neprijatelja broj 1 i obično na spoju broj 2 kad su postrojbe spajaju, tu je u biti slaba točka. Inače na poligonu Slunj je bio spoj 15. ličkog korpusa i kordunaškog 29. ja mislim da je kordunaški 29. Tu je bio spoj. Kad je spoj, obično tamo gdje je spoj najslabije, jel? Tako da smo mi procijenili da ćemo tu postići najviše i najbolji učinak ako napadnemo baš kroz taj prostor. Evo, to je prvi dan. Ja ne bih sad išao još dalje. Možda još za istaći ono što smo mi odradili, a opet velim zahvaljujući stvarno kvalitetnoj obuci, da bi fingirali napad na ovom dijelu gdje će napast treća bojna, postavljena je skupina oružja za neposredno gađanje, 4 topa te 100 mm protutenkovska i 4 zisa su trebali u ranim jutarnjim satima uništiti koliko mogu bunkera s druge strane i onih vatrenih točaka i odmah se izvući kako bi se stvorio dojam da tu kreće napad. Tako da je i taj dio bio organiziran. Ali glavni problem koji smo mi imali, jer su to bila dva pravca koji idu u sredini, između njih je jedno visoko brdo, zove se Hum, na kojoj se je nalazila neprijateljska osmatrašnica i tokom rata navođenje topničkog djelovanja i na Ogulin, na Ogulinsko područje, topova 130 iz Primiša koji su inače prvenstveno gađali Karlovac. Karlovac je bio gađan u te korpus artiljerijske grupe, ali po potrebi su se znali okrenuti na ovaj pravac i ta osmatrašnica je bila gore koja je vidjela kompletno ovu zonu. Pa preko 70 km u našu dubinu se vidi kompletno sve i zbog toga smo ubacili snage izvidnički vodje noć prije, u stvari već u sumrak. Trećega ušao u neprijateljski prostor i ujutro mu je bila zadaća da u 5 sati te osmatračnice više nema. To je bio jedan od glavnih elemenata da bi se stekao iznenađenje u slučaju da je osmatračnica bila u funkciji, da se vidjelo da dvije bojne, a to je preko 1200 ljudi, ide u napad bez topništva, vrlo brzo bi taj napad vjerojatno bio zaustavljen topničkim djelovanjem, ne bi postigli ovu brzinu koju smo postigli. Evo. Prvog dana je bilo, ajmo krenuti recimo onako od jutra, prvog dana bio je prilično žestok otpor
neprijateljskih snaga i kolega s desnog boka, zapovjednik Lipošćak, koji je trebao fingirati napad na Plaški, on je privukao snage na sebe, ali je neprijateljske snage su prepoznale našu namjeru da krenemo sa dvije vojne iza Huma, da ih uhvatimo u poluokruženje i tamo su nam stvorili dosta velikih problema i bio je žestok otpor. Iz Primišlja su nas poklopile haubice 105 mm jer su skužile su nam plan kojim radimo i zapovjednik Pađen je prepoznao potrebu i poslove na terenu moju prvu domicilnu postrojbu, prvu bojnu da pomognem svojim kolegama jer je smatrao da ću lakše zajedno sa tadašnjim zapovjednikom, da ćemo lakše odraditi posao. Problem je bio što su neprijateljske snage prilično čvrsto držale crtu obrane ispod Huma i bila su jaka minska polja. Izišavši na teren, snimio sam situaciju, vidio sam kakva je situacija i napravili smo neku malu promjenu, jer svaka odluka za napad u prvoj minuti se promijeni. To je staro vojničko pravilo. Možete vi planirati koliko hoćete, ali kada krene operacija, onda vidite da nije to baš tako sve kao što ste stavili na papir. Tako je bilo i ovo. U suradnji sa zapovjedništvom i odobrenjem zapovjednika, mi smo izvršili nekakve određene promjene i korigirali smo pravac napada, probili smo prvu crtu neprijatelja i neprijatelj je, uvidjevši s kojim snagama se suočio, počeo se polako prije povlačiti se ispred nas. Tako da je bilo situacija da smo ulazili ono što bi rekli pod navodnicima u tople rovove. Jednostavno kad su vidjeli da napredujemo na tom pravcu, oni se izvlačili, tenk koji je držao jedno križanje gore, doslovno se izvukao 15 minuta prije nas, čuli smo ga kako se izvlači. I nažalost u toj našoj želji da što prije uhvatimo Plaški u poluokruženje i da uđemo u Plaški, dio postrojbe je utrčao u zasjedu. Tada smo imali stvarno velike sreće i možda jedna ovako ili ekskluziva ili jedna anegdota koja bi možda mogla ući u nekakve knjižice, zove zapovjednik i veselo onako objašnjava, Mate zove, kako je bilo, ja mislim, Kamen 2 ili tako nešto, ja sam bil Kamen 3 ili tako nešto i on meni veselo objašnjava gdje ste, ja kažem, Mate, evo tu smo iza Huma, ali pod navodnicima, jako se žandara, jako se puca, ne znam što me čeka naprijed. On veli, ajde čovječe, vučete se ko babe, Knin je oslobođen, a vi se tu vučete ko babe, ne možete proći, jer to rekao, mi uletimo u zasjedu. I ja padam i rekao, psujem onako na njega, a ja sam ga pitao ko mi je s desnog boka, jer sam čuo da mi se s desnog boka jako puca. A on meni kaže, ajde daj, nemoj mi veli plakati, daj trčite napred, veli Knin je oslobođen, a ti mi sada tu plačeš. I ja padam dole i sa motorolom uvičem, ono, još psujem, da ne psujem sada ovdje u mikrofon, daj zaboravi ti taj tvoj Knin i oslobađenje Knina, nas su ulovili ovdje. Ja vjerujem da je čuo kako je to žandarlo, to je gorlo nebo, gorlo zemlja. Imali smo sreće, izvukli smo se iz te situacije. Izvukli smo se iz situacije, ulazimo u prvo selo dolje prema Plaškom, to je mislim selo Tuk. I sada, pošto je to već bio pred kraj dana, bila je onako sumaglica, bilo je loše vrijeme, ali je mene kao zapovjednika na tom dijelu pravca napada bilo strah uvući vojsku u klanac, taj u kotlinu, jer ako su neprijateljske snage na brdima, nastradat ćemo. Ja izdajem zapovjed da snage se formiraju po brdima, onako po bokovima, a naš će jedno desetak ući u selo, provjeriti kakva je situacija dolje. Sad opet jedna interesantna situacija, onako isto zacrtani film, i nas jedno 10-15 ulazi dolje. Iako je ljeto, iako je onako prohlad, već je pred kraja dana, onako, znoj ti kaplje ščela kao da si u teretani. I mi ulazimo unutra i moj kolega, sad ću ga spomenuti pod nicknameom, pod nadimkom Sukalo, pas istrči van iz dvorišta. I on onom afektu, onom brzom reagiranju, povuče Argentinku, pušku i skuka, ubije psa. No međutim, što se događa? Kolege ove koje su okolo na brdu, zaključak, naši upali u zasjedu i opleti po nama. A tada zapovjednik zove, i to, a prije toga je zapovjednik zvao, Mate zove, i kaže, čuj, šaljem ti jednog kolegu koji će ti spojiti sa 99. brigadom, hvatamo u potpuno okruženje Plaški. I ja kažem, nemoj mi slati nekog nepoznatog, šalji mi nekog poznatog koga poznam po koraku, jer to je kraj dana, svi su nervozni, bilo je pucanja, bilo je svega, daj mi šalji nekog. I on meni kaže koga mi šalje,
No međutim, kad je došlo do pucanja, dolazi do promjene. Dolazi do promjene i kaže, čuj, ima malih problema, taj čovjek nije baš siguran da će se spojiti i onda mi šalje, kako smo mi zvali dečka, Belo Pile i Frkovića i tamo se mi spajamo i to je onda znači bila, taj dan je bio, mogli bi kazati, kraj. Napravili smo jednu veliku obuku, ti su vojnici koji su bili, jedan dio koji prvi put su bili kao vojnici. Znači s njima smo imali veliku obuku, imali smo s njima zakletu i tako dalje. Zona odgovornosti koju smo prebačeni na glavnu pravac, sada pitam Javor, Sabljaki, to je postrojba održala, napravila je vrhunski. Mislim da smo taj prvi dan smo napravili kroz Sabaljsku dragu, nismo išli kroz Minska polja, nego smo išli glavnom pravacu, je bila cesta, glavna cesta, poslije smo samo postrojbe raširili se. Tako da smo taj prvi dan zašli u Plaški, kroz do Sabaljske drage, dovelim do ovoga Boga. Vojnoca. Mi smo u Luji u zapovjedi imali dva dana i dva dana smo mi riješili svoju zadaću, ali poslije toga smo sudjelovali i iza Velju, Vojnić, Vrgin most, tako išli smo dalje. Drugi dan se kreće preko poligona Slunj, tu je isto stalno bil nekakav kontakt sa neprijateljom, oni su jednostavno shvatili da smo mi tu u nekakvoj blizini i uvijek su onako držali nas na nekakvoj distanci i izvlačili su se. I ovo što je Pađen rekao, kad je bil zapovjed prelaza preko Veljuna, opet je mene zvalo. Ja sam stalno bil na nekakvoj dispoziciji, u brigadi i na terenu, opet me zvali i rekao je čuj diži bojnu, idete preko mosta na Veljunu, idete gore na Veljun i dalje prema Vojniću. Nama je tada bil problem karte, nismo imali karte jer nismo uopće ni planirali da ćemo ići do Vojnića, mi smo domoranska pukovnija koja je trebala odraditi Plaški i tu priča završava, niti imamo logistike, niti imamo snage za dalje. I taj dan, poslije toga ulazimo u poligon Slunj, tamo smo se trebali sastati sa Bročancem, trebali smo izići na Bročanac, tamo opet imam ja anegdotu, ja sam kod crtani film, imam stalno anegdote i sada na jednom križanju mate kaže, čuj, tu ćeš spojiti te dvije bojne i nastavljate dalje prema poligonu Slunj. I sada opet ta ekipa tamo čeka i ja imam vranglera, službenog vranglera i ja na tom križanju čekam kada će doći neko iz te bojne da spojim postrojbe da idemo dalje. Marendujem, stari iskusni ratnik, marenduje automatska puška na sicu u autu. Iz grma iskače jedno 4-5 četnika. Ja gledam, imam paštetu u ruci i kruh. I vičem, stoj, predajte, sad mi bace oružje, pogledaju mene i opet uzmu nazad. A moja ekipa koja je bila pokraj mene, oni su iza mene jedno 20 metara, ali ne vide iza grmlja o čemu se. I sva sreća, strčali se tamo i zarobili smo ih, da budem korektan, zarobili smo te ljude. Kasnije se išlo prema Slunju. Slunj je jedna priča za sebe, mi smo pomogli Slunjacima da oslobode Slunj. Jer je 14. domoranska pukovnija imala izuzetno zahtjevan prelazak preko korita rijeke Mrežnice, to je bilo izuzetno dobro branjeno. Poslije toga ide prelazak Veljuna, tamo nam je prva gardijska pomogla, tamo su nas malo zadržali, zato su imali jako ukopan teren, jedno par otpornih točaka nije nam dalo ono što se kaže pomaknuti glavu. Igrom slučaja nailazi prva gardijska sa svojim oklopom koja nam pomaže to riješiti i dalje idu priče. Dalje idu priče već onako veselo. Zaustavljamo se pod Petrovom gorom, ono da kažem koliko je to od Ogulina u cijeloj toj gunguli. Na našu sreću nismo imali puno povrijeđenih, prvenstveno zbog toga što su ljudi bili stvarno, vrhunski su bili obučeni. Mogli bi kazati na razini profesionalnih vojnika, bili su obučeni, bili su vrhunski dečki, disciplinirani i htio bi prije svega istaknuti koliko jesmo mi zapovjednici na višoj razini nešto radili, ali imali smo fenomenalne zapovjednike na nižoj razini. Zapovjednike desetina, zapovjednike vodova, to su zapovjednike satnija, to su bili ljudi koji su tokom rata se izbrusili kako s autoritetom, tako i znanjem. Tako da u principu u slučaju pravih ozbiljnih djelovanja ti su ljudi izvukli veliki teret. Treći dan, znači napad na Slunj,
ajmo reći, oslobađanje Slunja, isti dan, i nakon toga četvrti dan Veljon Vojnić, poslije toga Vrgin most, peti ili šesti dan operacija prema Vrgin mostu, i nakon toga zadnji dan izlazak na Kupu, završetak operacije, kompletno prolazak negdje oko, pa mislim da smo računali oko 120 km, većinom pješice, većim dijelom u borbenim djelovanjima, samo manjim dijelom, ajmo reći da nije bilo nekih borbenih djelovanja. To znači da jedna pričuvna brigada je unutar tog svojih 5-6 dana borbenog djelovanja prošla preko 120 km. Petrova Gora. Petrova Gora, okruženje poslije toga, i nakon toga smo još imali držali ovaj, granicu prema Bosni i Hercegovini. Sve su to zadaće koje su bile određene u vrlo kratkom periodu, i zaista će da stvarno nismo imali žrtava, poginulih smo imali četvrti ili peti dan jednog izviđača, prije toga 4-5 ranjenih u onom prvom danu koji su bili u skupini za neposredno gađanje, pa dio inženjeraca koji su radili cestu je nastradao, čak zapovjednik inženjerskog voda, još, ali prvenstveno vrlo mali gubici za tako veliki ovaj, prostor i oslobađen tako velikog prostora. Evo, to je recimo ono što je itekako važno za istaći, da stvarno obuka, odnosno i moral koji je itekako bitan, a moral se stječe uspjehom između ostalog. Ako prvi dan ste uspješni, onda i moral raste. Ako prvi dan imate problema, moral se malo zadržava, pa eventualno i pada. To su sad nekakve sve stvari koje su naučene i koje tek vidite nakon borbenih djelovanja što bi trebalo napraviti u budućnosti i na što se posvetiti. Karlovačko područje posebno je važno za proučavanje Oluje, te se svojom uspješnošću ističe kao jedan od najučinkovitijih smjerova operacije. I ovo je specifično, recimo, Oluji, da zborno područje Karlovac je napalo sa pričovnim postrojbama i postiglo itekako velike rezultate, i to je na ponos svim onima koji su sudjelovali i na ovom dijelu bojišta i karlovačkom. Inače, zborno područje Karlovac je temeljno imalo dvije, ajmo reći, interne zone, Karlovac i Ogulinsko, Karlovačko i Ogulinsko bojište, svako svoje specifičnosti. Karlovac je, nažalost, imao puno više i stradanja, jer je crta bila vrlo blizu grada, pa su se minobacači 60 mm, 82 mm mogli djelovati po gradu. Mi smo, eto, imali sreću da je crta bila, i odnosno zaustavili smo ih puno dalje, pa je onda to moglo biti samo sa nekim većim kalibrima, iako ni to nije lako kad vam veliki kalibar isto tako djeluje po gradu. Tako da su te specifičnosti utjecale da je Ogulinsko bojište bilo specifično, neću reći samostalno, zapovjednik je uvijek imao kompletan nadzor i ono sve ostalo, ali je bilo dosta samostalno u svom djelovanju i držanju crte bojišnice, pomicanju crte bojišnice, pogotovo dolaskom prve gardijske brigade koja je donijela određenu sigurnost, da ako i nešto dođe, ako mi radimo određene napadne radnje, da ako dođe do problema imat ćemo pričuvu, jer obično svaki zapovjednik voli imati pričuvu. Ukoliko nema pričuve, onda imate problem, može se desiti neki problem, a nemate pričuve, onda se može desiti da auto stane, odnosno ili da postrojba stane. Ja? Tako da, evo, ja bih istakao taj dio, da i pričuvna postrojba, ako je na vrijeme pripremana, ako je prošla kompletnu obuku, može postići jako puno. Ne kao profesionalna brigada sigurno, ajmo reći, ali 80% sigurno može postići kao profesionalna brigada, pogotovo ako se to mjeri na neki duži period. Ako gledate prvi 5-6 sati, to je malo drugačije, ali ako gledate nekoliko dana, tad se rezultati približavaju. Dolazak kući nakon rata nezaboravno iskustvo. Slike koje su doživljene u njemu ne mogu se izbrisati. Ali sve je to nebitno kada se napokon nađeš u zagrljaju svojih najmilijih, kada si pomogao u ostvarenju nove Hrvatske države. Pa, period koji ide i kad postanete vojnik, onda vam to postane između ostalog i profesija. Ja jesam prije rata bio, nisam bio vojnik, ja sam diplomirani inženjer strojarstva, bavio sam se tim poslovima, ali nakon rata većina nas koji smo bili su ostali onda u vojci, jer vojska vam postane nešto što ste radili 4-5 godina, pa eto, dovoljno i stručni da možete to raditi dalje. Ali osjećaj onaj koji je, i ponos, elan, radost, evo, to je neopisivo, to je nešto kad postignete, radujete se kad postignete bilo koji cilj si postavite u životu, a u slučaju rata, ako
riješite nešto što se pripremate 3-4 godine, ako oslobodite prostor i zemlju koju ste između ostalog i se borili da postane samostalna, evo ne znam ja kako bi to opisao. Taj osjećaj morate imati, odnosno možete gostiti samo u to vrijeme. Pa općenito, ako povučete paralelu, rat i pozitivan kontekst, to je obično nešto akronim nečega, znači mogli bi kazati da je rat jedno, a pozitivno, ali recimo ja imam dosta tih pričica koje bi volio podijeliti jedanput, napisati nešto, mi kolege kažu kada pričam tako, kažu da su toliko simpatične, interesantne, da bi ih trebalo možda ovjekovječiti. Recimo jedanput kad smo obilazili jedan teren tijekom rata, u kapeli, kapela je bila jako izuzetno težak teren i svaka čast ljudima koji su kapelu odrađivali. Po ljeti je bila grozna, a po zimi je bila još groznija. I blato, kiša, jesen, idemo na neki teren, neka uzbrica, ja tamo padnem. I meni ovaj zapovjednik koji je išao sa mnom, zapovjednik voda, kaže ništa, zapovjedniče, tu je i naš konj pao. Ono kao, ne trebate se čuditi što je... Da, što ste vi pao, da, tu je i naš konj pao, to je ono... Recimo, ima dosta tih interesantnih detalja koji su tijekom rata bili, ljudi su bili nevjerovatno domoljubi. Sve pozitivno što mogu reći, ne samo o Ogulincima, jer kada kažemo 143. Ogulinska brigada, 143. nije bila Ogulinska, ona je nosila samo taj naziv Ogulinska, tu su bili ljudi iz Stounja, tu su bili ljudi iz cijelog Trošmarije, iz Primorja, ljudi iz Primorja su bili, bila je jedna interesantna brigada. Recimo ima jedan interesantan opet detalj, kažem, stalno se sjetim, granatiranje grada Ogulina, i sada zapovjednik kaže, ajmo na IZM, izvojeno zapovjedno mjesto, ja sam tada bio operativac prije nek sam otišao u prvu bojnu, uzmi stvari, formiraj IZM, IZM je bil kod Josipdola, formiraj IZM, jer ne znamo će nas napasti ili je to samo granatiranje grada Ogulina. I ja izlazim van, nosim svoj ruksak, automatsku pušku, idem s autom, idemo na IZM i izlazi kuhar naš, kuhar Ive, pokojni, nažalost. I on meni kaže, zapovjedniče, čekajte, imam vas nešto jako pitat, granate padaju po Ogulinu. Ja kažem, Ive, reci, veli, pušta mi brtva na kotlu kadi kuham fažol. Ja velim, Ive, da li ti mene zafrkavaš ili, mislim, ono, Ogulin se, ma da, veli, fučka, što vaše granatiranje, to ćete vi rešta, ali meni će fažol iskipit. A dobro, u tim trenucima euforije, jer htjeli mi to priznati ili ne, ona je bila prisutni, jer nakon svih poteškoća koje smo imali doći u jedan mirni status i vratiti se u svoje obitelji koje smo svi mi, ne samo ja i oni oko mene, nego svi koji su duže vremena u ratu bili ostavili i prepustili da skrbe o njima. I ja često kažem da junaci ovog rata su naše obitelji, naše majke, koje nikad nisu znale gdje su njihovi sinovi, naše supruge, koje nikad nisu znale gdje su njihovi muževi, osobe koje, naša braća, naša djeca, jer mnogi smo imali već i veliku djecu, koji nikad nisu znali da će svoje bližnje vidjeti, da će se njima vratiti, da će morati sa suzama radosnicama ili suzama tuge zagrlit ono što dođe. Dolazak nas u Karlovac bio je izuzetno veličanstven. Bio sam u toj koloni na čelu 110. pukovnije i vidio sam te naše sugrađane, naše Karlovčane i ljude iz okružja grada Karlovca. Vidio sam uzvanike na tribini. Svi su bili oduševljeni, svi su bili radosni, pa je onda bila naravno i nama radost u srcu, jer nas je netko dočekao, jer nas je neko s radošću iščekivao, jer je grad bio slobodan i nitko nije morao strepiti da li će od nekog nekoga doletjeti kakva mina ili kakva granata i da li će netko stradati. Kako tada, tako i sada. Karlovac je bio uvijek grad u koji su ljudi dobro došli i takav će i ostati još dugo vremena i nadam se da nikakvi vihori neće krenuti više
prema ovom našem gradu, pa ni prema ovom mjestu gdje se sad nalazimo, prema ovom našem turnju koji je bio uz Vukovar vjerojatno najviše razarani dio Lijepe naše. Sada je to predivno mjesto, izgrađeno, uređeno i za ponos je svim mještanima, a i nama koji ovuda prolazimo i ovdje povremeno boravimo. Kao znak zahvalnosti, mnoge jedinice dobile su nagrade i priznanja za svoje djelovanje za vrijeme Domovinskog rata. Ma da, najvažnije nam je priznanje u svakom slučaju predsjednika Republike, red Nikole Šubića Zrinskog orden. Što znači, mi smo jedna od brigada koja su sigurno zaslužile takvo odličje. Kroz 143. brigadu je prošlo približno oko 5000 vojnih obveznika. Imali smo 83 poginula tijekom Domovinskog rata. Inače, na ogulinskom području, kako uzmete sve postrojbe koje jesu, to je negdje oko 125, mislim da je taj broj. Nešto se to promijenilo, pa sad oko 125 je poginulih pripadnika hrvatskih postrojbi. Domovinski rat je sa sobom donio hrpu nepotrebnih žrtava. Mnoge majke su izgubile svoje sinove, mnoge žene svoje muževe, mnoge kćeri svoje očeve. Unatoč svim stradanjima, jedna stvar koja nikad nije umrla je želja za ostvarenjem početnog cilja. Hrvatska nije savršena zemlja, financijska situacija je daleko od idealne, nezadovoljstvo oko vlasti je uvijek prisutno. Ali Hrvatska koju živimo nije samo država. Ona je san koji je postojao skoro 1000 godina. Za ostvarenje tog sna mnogi su platili svojim životom. Još jedno hvala svima koji su na bilo koji način doprinijeli kako u obrani našeg grada i naše divne i lijepe domovine, tako i onima koji su je oslobađali. I poruka onima koji s njom upravljaju, čuvajte nam ovaj biser, skup je plaćen krvlju, znojem, suzama i velikom ljubavi.